Banjalučka policija uhapsila je 25-godišnjeg Željka Fijačka, koji je u proteklih mjesec dana napao dvije djevojke na Banjalučkom Banjbrdu. To nije jedini pokušaj silovanja u Banjaluci posljednjih mjeseci, a još jedno lice je ranije uhapšeno iz istog razloga. Nakon privođenja protiv Fijačka će biti pokrenut prekršajni postupak u Osnovnom sudu Banjaluci. Dana 7.8. tekuće godine privedeno u službene prostorije policijske stanice Banja Luka Obilićevo lice sa inicijalima ŽF, 25 godina starosti iz Banja Luke, koji u potpunosti priznao izvršenje gore navedenih događaja, znači napad na osobe ženskog pola na području Banjbrda.